Sljedeći govornik, odnosno govornica, bit će nam gospođa Ljiljana Canjuga, koja će nam predstaviti različite aspekte problematike žene vojnika, pravni, kulturološki, sociološki, ekonomski. Pa evo par riječi o našoj govornici Ljiljani Canjuga. Diplomirani socijalni radnik, supruga majka djevojčice, umirovljena satnica Hrvatske vojske, ratni vojni invalid, djelatni časnik 91-96, dragovoljka za proboj do Vukovara, ranjena na Božić 91. u Vinkovcima, sudionik Bljeska i Oluje. 2014. završila medijaciju, certifikat Mirovna akademija. 2009. član savjeta za razvoj CDA civilnog društva, Vlade Republike Hrvatske, od 2010. 2013. sektor Udruge Domovinskog rata, član SRAZ-a, savjeta za rad, aktivno starenje i zapošljavanje pri Ministarstvu rada i mirovinskog sustava 2013. volonter, aktivna u civilnom društvu 2005. kao član Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, podružnica grada Zagreba do 2011. Glasnogovornica kluba žena branitelja Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske od 2011. tajnica organizacije ispita, 2007-2008. diploma Centra mirovnih studija, mirovni studij u godini 2007-2008. Pa Ljiljana, lijepo molim, mikrofon je tvoj. Hvala. Ja najviše volim isticati da sam supruga i majka. To je zapravo najveće postignuće koje je bilo i najteže odraditi i još uvijek traje i još uvijek se borimo da to zaista bude onako kako bi trebalo biti. Ovo ostalo je manje više prošlost, a čuli se kroz kulturu sjećanja i pamćenja da u prošlosti odabiramo one momente koji su za nas bili najteži ili najljepši. Moja tema nije toliko zanimljiva kao što su moji prethodnici imali mogućnosti da kroz svoje osobna sjećanja ili kroz sjećanja zapravo svojih postrojbi daju jedan djelić prikaza identiteta žene. Mene je zapravo, zahvala za nezahvalnu dužnost, a to je da ja trebam govoriti o identitetu braniteljice. Prvo, identitet braniteljice, odmah da nam bude jasno, ne postoji. Prvo ćemo govoriti o tome što je to zapravo žena. Da li je žena biološka činjenica, pa je nju gledamo kroz spol, ili je moramo gledati kroz rod, odnosno kroz posao koji se bavi ili kojim se želi baviti. Znači, kad gledamo kroz spol, to je nešto što smo dobili od prirode. Spol se danas može promijeniti, ali to su izuzeci koji ne čine pravilo. Spol dobivamo rođenjem i nosimo ga cijeli život. A rod su zapravo društveno konstruirane uloge koje su nam nametnute, koje mi prihvatimo ili se protiv njih cijeli život borimo. Identitet žene sastoji se od niza identiteta. Ona se uvijek nalazi između rada i porodice, između obitelji i onog vanjskog i onog privatnog. Teško je ponekad iznivelirati šta je važnije jedno od drugoga, ali nekako ona uspijeva održati balans i održati obitelj. Onaj nukleus društva, obitelj, to je zapravo žena i ostali članovi. Ono što je najveća motivacija žena za sudjelovanje u ratu je bilo što prije postići mir. One u svim ratovima do sada se tretiraju kao popuna mjesta u smislu nedostatka ljudskih resursa, odnosno muškaraca. Kao nema dovoljno muškaraca, pa ajmo to popuniti sa ženama. Međutim, iza ratova jednostavno one ostaju nevidljive. Pamti se samo muškarci, pamti se samo bitke, pamti se samo njihove pobjede i zato volimo govoriti o tome da je povijest koja je vidljiva, vojna i politička. Vojna u onom smislu da su bitke preuzele ono što je temeljni identitet rata, cilj, sudionici, sredstva, a politička da se uvijek u vidljivosti ostavlja ono što odgovara trenutnoj politici. Velike su razlike između toga kako vojnik gleda na rat i na mir, a kako civil. Vojnik kad sanja o ratu, on sanja o miru, a o miru sanja o ratu.
A civil u svemu tome vidi samo gdje je tu moj interes. U onome trenutku kad prestanete biti vojnik, vi ne postajete civil preko noći, vi postajete veteran. To je obilježje koje zapravo nosite ostatak svog života. Sa više ili manje uspjeha imitirate status civila i s time se snalazite, na taj način ste prihvaćeni od društva ili odbačeni. Ono što je bitno, u miru ne prestaju borbe za ono što mi smatramo da je bitno za naša postignuća. Žene i muškarci različito gledaju postignuća. Ženama je postignuće održivi mir, pravedni mir, mir koji može se prenijeti na djecu, na buduće generacije. Za muškarce je pojam časti taj koji ocrtava kakav mir treba biti. On govori o pobjedama, porazima, poginulima i o tome da smo mi obavezni plaćati određene cijene. U tome se značajno razlikuje polazište muškarca od polazišta žena. Ono što je za muškarce isto tako bitno je, a gdje si ti bio? Da li si bio u borbenom sektoru ili si bio u neborbenom sektoru? Gdje si bio 1991. i što si radio 1991. To je gotovo konstrukt koji će prije ili kasnije ući u Ustav. Znači, identitet branitelja nekako smo prihvatili sami po sebi da se gleda kroz broj. I onda se već godinama zapravo natječemo u tome da li je bilo 500.000 ili ćemo se pozvati na 330.000 o kojem govori predsjednik Tuđman 96. kao mobiliziranim osobama, ili ćemo zapravo osporavati taj broj jer unutra u tom broju i nisu veterani, već su eto pripadnici oružanih snaga koji nisu nužno vojnici. Znači, taj dio očigledno nitko veterana ne pita da li mu je nešto prihvatljivo ili nije prihvatljivo. To je dio koji će definirati državna politika. To je potvrdilo i mišljenje Ustavnog suda koji govori da je pravo svake države da definira početak i kraj rata, da definira ciljeve, identitet rata kroz sudionike. Znači, kad govorimo zapravo o braniteljicama, onda moramo poći od toga da se tijekom cijeloga rata i u poslijeratnom razdoblju, pa i danas, mi zapravo kompariramo u odnosu na muškarce. Znači, ženski i muški rod se komparira kroz sposobnosti. I po tome rod pokriva spol, jer zašto bi se mi morali komparirati sa muškarcima? Mi se možemo komparirati kao osoba sa osobom. Svaka osoba ima svoje kvalitete, svoje značajne osobine, svoje znanja, svoje mjesto u društvu i kroz to postoje usporedbe koje su prihvatljive. Međutim, usporedbe po spolu zapravo u suštini nose sa sobom diskriminaciju. Kada govorimo o ženama vojnicima, onda govorimo ne o vojnikinjama, već žena vojnik. To je dvojni identitet koji možemo reći da do 2005. je bio čak i na simboličkoj razini samo muškarci. Naime, izražavanje je bilo u muškom rodu, činovi su bili u muškom rodu, svijest o sebi kao pripadnika i pripadniku jedinice bila je zapravo o tebi kao ratniku, vojniku, netkome tko je tu jednak kao ostali. Međutim, suština je u tome da li je postojala svijest o tebi kao ženi. O ženi koja se našla negdje u bespućima, u ratu, koja pokušava dati sve o sebe, koja ima motivaciju da se što prije živa vrati svojoj kući, ili o osobi koja razmišlja o vojsci kao profesiji, što je u biti zapravo te rodnog konstrukta. Prava braniteljice zapravo počinju se definirati tek u zakonu od 2004. godine. Ona se definira kao osobe koje nisu imale obavezu sudjelovanja u pričuvnom sastavu ili nisu regulirale vojnu obavezu. Međutim, taj dio odredbe ne odnosi se samo na žene, odnosno braniteljice, već se odnosi i na strance, maloljetnike i invalidne osobe. Braniteljice se ne izražavaju niti rodnom oznakom branitelji kroz braniteljice. Zapravo Zakon o pravima branitelja i članovima njihovih obitelji je jedini zakon koji nema tu obavezu da se zapravo osobe unutar tog zakona tretiraju jednako u oba spola.
Znači, jedan od bitnih, rekli smo, identiteta branitelja ili braniteljica je broj. Kada govorimo o braniteljima, unutar tog identiteta je izuzetno bitno kako si ti postao, znači, branitelj. Kako se razlikuje status dragovoljaca od ostalih. Prema statistici, broj dragovoljaca je 157.000. Braniteljica je 7.900. To zaista je ogroman nesrazmjer. Međutim, moji prethodnici već su rekli da nije postojala mogućnost da zapravo braniteljice postanu članice oružanih snaga samo tako, preko noći. Zakon o obrani koji je preuzet iz bivše države do donošenja novog 1992. zapravo je govorio da žene mogu postati pripadnici oružanih snaga ukoliko imaju navršenih 21 godinu života do 50 godina starosti i ukoliko nisu trudne, nemaju djecu dobne skupine do 7 godina, u kasnim novelama zakona je to bilo podignuto do 10 godina, i ukoliko imaju vojno-evidencijsku specijalnost, kako se to tada zvalo, danas se to zove vojno popisno, koji su od interesa za vojne službe. Vez se dobivao zapravo kroz regrutaciju i kroz novačenje. Znači, to je na simboličkoj razini bilo dozvoljen pristup žena u vojsku, međutim, u stvarnosti on se nije mogao odraziti. U odnosu na sudjelovanje žena u Domovinskom ratu moramo razlikovati zapravo dvije istovremene dimenzije. Znači, imamo žene u područjima koje je rat zahvatio i žene u gradovima koje pokušavaju ući i sudjelovati u oružanom otporu protiv agresora. Tamo gdje ih je rat zatekao ili su bile obuhvaćene općom mobilizacijom, kao što je recimo područje Vukovara, Vinkovci i istočne Slavonije, i u odnosu na gradove gdje se zapravo javljaju u svoje mjesne zajednice, stavljaju na popise dragovoljaca, najčešće raspoređuju u civilnu zaštitu, te zapravo imaju osjećaj da doprinose, možda manje nego što su planirale, ali da su tu i pomažu na ovaj ili onaj način. Karakteristika postrojbi koje su zapravo bile, znači postrojbe domobranske i pričuvne kao domicilne postrojbe na područjima zahvaćenim ratnim vihorom je da su one gotovo obiteljske. Osim žena, to su muževi, djeca, šira rodbina, zapravo cijele obitelji sudjeluju. I onda je teško u tim područjima zapravo jasnije razdvojiti motivaciju žena da sudjeluje u ratu, osim čiste motivacije ja spašavam svoj dom, ja se borim za svoje dvorište, ja se borim za svoje obitelji. Dok od žena u gradovima koje zapravo nisu zahvaćene, znači direktnim ratnim djelovanjima, vidimo motivaciju koja kaže ja posjedujem znanje sa kojim želim doprinijeti da se rat zaustavi. Naravno, svima je poznate i aktivnosti vezano za bedem ljubavi i ostali aktivnosti žena koje prvo pokušavaju mirnim prosvjedima i apelima zaustaviti rat, ali kad to ne ide, naravno, primaju se oružja i na taj način daju svoje doprinose. U odnosu na strukturu broja, govori se o 22.244 žene. Međutim, unutar toga ima oko 6.500 žena pripadnica MUP-a, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno redarstvene snage gdje su prije rata normalno u okviru policijskih aktivnosti bile i žene. I imamo preko 14.000 žena iz sustava obrane. Registar branitelja zapravo je objedinio i jednu i drugu brojku i on obuhvaća znači dio tih policijskih snaga do 96. kad dolazi do potpunog razdvajanja između sustava Ministarstva obrane i Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što je zapravo bitno u svemu tome je što su braniteljice ostale nevidljive kao i njihove prethodnice za vrijeme ostalih ratova. Ta ženska dimenzija ratova jednostavno je izgubljena tijekom vremena. Znači, Izabela vam je rekla, mi od krpskih ratova
balkanskih, Prvog svjetskog, Drugog svjetskog, nalazimo podatke o sudjelovanju žena u postrojbama i u ratovima. Međutim, to sudjelovanje mi zapravo tumačimo iz posrednih izvora, kroz fotografije, zapise sjećanja, nešto što nema kao službena politika, kao službeni broj. Žene jednostavno utapaju se u identitetu vojnici i nema ih, kao da nikada nisu bile, kao da se nikada nisu dogodile. Ono što postoji opasnost u rodu koji pokriva spol je zapravo da žene počinje to tretirati kao nešto potpuno normalno. Kao da je normalno da su oni branitelji. Kao da je normalno da zapravo, eto, tamo su bile, dali su svoj doprinos, nastupio je mir i sada, a šta sad? Šta ja sad tu trebam? Što se od mene očekuje? Šta bi ja sad zapravo nešto trebala napraviti? Ali zaboravlja se da u okviru ovog Međunarodnog dana žena što je bitno? Da žene otvaraju put drugim ženama. Da je postignuće braniteljica, osim postignuća zapravo zaustavljanja agresije na Republiku Hrvatsku, oslobađanje okupiranih područja, definiranje Republike Hrvatske pod određenom političkom odnosu i to da su žene postigle pravo na sudjelovanje u Hrvatskoj vojsci. Da im otvorena još jedna sfera rada. Ono što su nam feministice dale je da zapravo moramo raditi do 67. godine, što nije baš dobro, ali ono što smo mi njima dali je zapravo ta puna ravnopravnost koja će ostati zapamćena i kroz naša sjećanja, i u papirima, i u zakonima, i to je nešto što ćemo zapravo prenijeti i budućim generacijama kao naš direktni testament. Ja vas više ne bih gnjavila sa svojim prezentacijama, već bi samo se osvrnula na jednu bitnu stvar. Žene drugačije gledaju ratove, imaju drugačije poimanje vrijednosti i sustave za koji se zalažu. Njima nisu bitna odličja, nisu im bitni činovi, nisu im bitne spomenice. Bitno je da su bile tamo i da su dale svoje doprinose. I to je jedna od ključnih razlika između muškarca i žene kao pripadnika oružanih snaga. Ta razlika zapravo djelomično je prikazana u onim stavovima dočasnika i časnika koje ste imali prilike vidjeti dok je Bruno izlagao. Ti stavovi zapravo govore o motivaciji žene da ostanu u okviru vojne službe. Ne o motivaciji da sudjeluju u ratu. Ta motivacija je neupitna. I jedina motivacija što su one tamo je čisto domoljublje. Znači, osloboditi domovinu, stvoriti mir. Broj poginulih žena razlikuje se u odnosu na različite izvore. Prema Žiriću, znači podacima iz 2005. govori se o 103 žene. Od prošle godine, prema podacima iz Ministarstva branitelja, govori se o 123 žene. Mi ne znamo što donosi konstrukciju tog broja. Gdje je nastao taj broj od 20? Pretpostavka je da se radi o smanjenju broja iz kategorije nestalih, te onda kroz to zapravo da su oni promijenile svoju strukturu broja, znači premještanje iz jednog broja u drugi. Međutim, ako se to jasno ne izrazi kod onoga koji zapravo interpretira brojeve, može doći do zbunjenosti. Životna dob žena koje su sudjelovale u Domovinskom ratu je znači poginule u Domovinskom ratu je od 19 godina pa sve do 79. Podsjećam da sam rekla da je mogućnost sudjelovanja žena bila vezana sa 21 do 50 godina. Podaci i istraživanja koje provode maloljetni dragovoljci pokazuju zapravo da je bilo djevojčica od 14 godina koji su na područjima opće mobilizacije sudjelovale u Domovinskom ratu. Ja sam tamo. Drago nam je. Gospođa Mađar. Iz Vukovara. Da. Horvat, ne, kako ste rekli? Mađar. Ne, Horvat. Od Mađara supruga, da. Da. Hvala. Znači, kad govorimo brojčano, statistički,
Imamo grozne neujednačenosti jer zapravo brojevi postaju sami sebi svrhom. Ljudi jako teško pamte brojeve i zapravo skloni smo zaokruživanju brojeva kao da se ne radi o ljudima, već o krumpirima, pa tako i svejedno da li ih imaš 6695 ili ih imaš eto tako 7000. Da li ih imaš 7666 ili kažeš pa bilo je 8000. Znači ta naša sklonost za okruživanjem brojeva doprinosi ili njihovom preuveličavanju ili smanjenju. Međutim, kad govorite o posljedicama Domovinskog rata, o poginulima i nestalima ili invalidima, onda je potrebno biti užasno precizan. Zato što se radi o živim ljudima ili obitelji koji su nadživjeli nekoga. Oni imaju imena i prezimena i njima je užasno bitno da budu spomenuti, da budu vidljivi, da jednostavno njihova žrtva ima smisao. Znači, ono što bi trebali obratiti pažnju kod svih brojeva je zapravo dobivati točan izvor podatka i interpretaciju kako se došlo do toga podatka prije nego što se zapravo krene u prezentaciju toga. Govori se, prema najnovijim podacima, znači 2013. godina, da je bilo 23.080 žena, 127 ih je poginulo, a 1113 žena je ostalo trajnim invalidima. Znači, već smo izrazili sumnju u te brojke, jer ih nismo dobili sa službenih stranica. Naime, Ministarstvo branitelja na svojim službenim stranicama nema običaj imati brojke o kojima svi vrlo rado pričamo, vrlo ih rado interpretiramo i vani nas često pitaju za njih. Prema podacima o suicidima, koji su uvijek tamna brojka, naime, mnoge herojske smrti su zapravo suicidi sa različitom motivacijom. Mnoge nesreće sa nejasnim uzrokom mogu biti, a i ne moraju biti suicidi, jer ih uvijek interpretiramo iza nekoga događaja. Znači, da bi imali jasnoću što je to zapravo suicid, moramo ili imati pokušaje suicida koji nisu uspjeli ili oproštajna pisma gdje nam je jasno naveden motiv. Sve ostalo mi iza nekoga interpretiramo i tu trebamo biti izuzetno oprezni. U odnosu na to što smo zapravo u kampanji za vrijeme MOPS-a doživjeli je da su mediji bili najviše optuženi za povećanje suicida kod branitelja jer se ukazalo da je stopa braniteljskih suicida da se povećava u izbornim godinama. Da li je to krivnja medija ili je to kriva interpretacija određenih političkih izjava koja možda iscrpnuti iz konteksta ili sa nejasnom motivacijom mogu itekoliko izazvati kod poljuljanih osjećaja sindroma ogorčenosti koje se javlja zapravo iz svih stresova civilnog života, da li je to bio okidač ili ne, to je užasno teško nakon događaja interpretirati. Ono što moramo znati je u okviru grada Zagreba 12,84 je počinjenih suicida od svih, znači na cijelom području Republike Hrvatske. Ali u toj interpretaciji gradovi i u ostalim dijelovima populacije značajno utiču na to da se više vrše suicidi u gradovima nego na područjima, znači i selo, manji gradovi, naročito manje na moru, više u planinama i u ravnicama. I to su te interpretacije koje moramo osvijestiti, ali ono što je najbitnije znati, suicidi su manji ne zbog toga što se radi o gradu, već što su različiti kohezivni elementi na manjim područjima. Ljudi se bolje znaju, ljudi više komuniciraju, suosjećajniji su jedno prema drugome. Imaš se kome obratiti, što je izuzetno bitno, naročito za ranjivu skupinu kao što su branitelji. Ono što se događa sa invalidima je zapravo najčešće u tome da su prepušteni sami sebi. Udruge invalida brinu se o svemu,
ali najmanje o statusu svojih članova. I to postaje problematično u onome trenutku kada politika u okviru djelovanja udruga se počinje baviti politikom, a ne zapravo statusnim problemima svojih članova. Broj invalida u Zagrebu nije velik. Zagreb zapravo prati u odnosu na strukturu brojeva 1/3 ukupnog brojeva i branitelja i invalida. Što je zapravo logično, jer je i sa 1/3 grad Zagreb i u broju stanovništva u odnosu na Republiku Hrvatsku. Najčešće dijagnoze na bazi invaliditeta su zapravo PTSP kao posljedica zarobljavanja i ratne traume. Znači čak 32,2%. I sad bi se čovjek pitao kako to ono u gradu Zagrebu, pa zarobljavanje i ratna trauma. Pa di su tu bili ti Zagrepčani? Pa Zagrepčani su bili na svim ratištima Republike Hrvatske, a i šire. Zagrepčani su postali i prognanici koje je Zagreb prihvatio. I to ne treba zaboraviti kada se razmišlja o tome i o brojevima u okviru grada Zagreba. Tijekom rata, znači, ako nastavimo se služiti s brojem od 127, poginulo je 127 žena, a kao trajni invalidi ostalo je njih 1113. Prema zadnjoj tribini ili okruglom stolu koja je bila u Vukovaru, zahvaljujući angažmanu udruge vukovarskih braniteljica i gospodina Rahleka, sudjelovalo je, ima evidentirano imenom i prezimenom 400 žena koje su zapravo dobile status braniteljica zbog svog sudjelovanja u okviru obrane Vukovara. I sad je zbunjujuće za mušku populaciju kako sad 400 žena, a 1600, kaže Borković, branilo je Vukovar. Ono što je bitno znati je da zapravo Ženevska konvencija kaže da je vojnik, osim onaj koji je evidentiran u vojnim evidencijama, i onaj koga kao takvoga tretira neprijatelj. Znači, dovoljno je da te neprijatelj tretira zato što si imao dio uniforme ili te on optužio da si bio pripadnik vojske, pa da dobiješ status hrvatskog branitelja. Već sam rekla, braniteljice su otvorile put ženama da zapravo se mogu, žele li to ili ne, koristiti mogućnosti ulaska u vojnu službu. Norveška je zapravo prva država Europske unije koja je uvela obaveznost vojnog roka. Ona je to uvela 2013. ne zato što je ona vodeća u okviru ravnopravnosti, jednakosti i otklanjanja pristupačnosti u odnosu na spol i rod, već zato što jednostavno je potreban resurs. Znači, oružja su postala toliko laka da nije više potrebna fizička snaga da bi se sa njime moglo rukovati. Potrebno je samo znanje, vještine koje se postižu obukom. Žene time postaju resurs na koji se može računati. Nažalost, taj resurs u Sierra Leone i ostalim područjima postaju i djeca. Stoga, kad govorimo o postignućima i o tome trebaju li žene biti u vojsci ili ne, zapravo prepustimo to njima samima. Ono što je bitno je da ne idu po kvotama, već zato što to žele i što to osjećaju kao područje u kojima postoji izazov kojim se oni žele baviti. Mislim da mi kao braniteljice smo im dovoljno dali prostora da se izbore za to. U odnosu na muški i ženski PTSP postoji isto tako razlike koje proizlaze iz biološkog i iz tog dijela kulture u kojoj je žena živjela, znači ono što bi se reklo rodnoga konstrukta. Kod žena je različito u odnosu na muškarce zato što postoji vrlo visoka destimulacija simptoma. Različiti su razlozi za to. Znači, to je strah od stigmatizacije, jer smo u odnosu na privilegije samo slušamo pravi, krivi, lažni, kao da smo bižuterija. U odnosu na mogućnost gubitka karijere, ukoliko bi se označilo da ima simptome iz područja PTSP-a,
to je strah od gubitka djece ukoliko se radi o samohranoj majci, jer postoji vrlo vjerojatno mogućnost da se znači djeca stave pod nadzor Centra za socijalni rad, kao i strah od iskazivanja slabosti, jer eto stalno moraš biti hrabar, stalno nekome moraš dokazivati da ti možeš i stalno se kompariraš ne sa istima kao ti, već sa nekim koji je suprotnog spola, samo zato što je suprotnog spola, što je potpuno bespotrebno i nelogično i zapravo odudara od temelja ravnopravnosti, a to je da se kompariraju osobe, a ne spolovi. U odnosu na PTSP postoji isto tako stigmatizacija. Paradoks je da zapravo osobe koje imaju neko bitno obilježje, a postali su ministri koji se bave braniteljima, a zapravo su unazadili položaj branitelja. Tako, na primjer, gospodin Njavro, koji je bio znači liječnik u Vukovarskoj bolnici i bio je ministar koji je vodio sektor branitelja, govorio o PTSP-u kao dijagnozi koja je eto nemoguća u Domovinskom ratu, jer mi Hrvati navikli smo imati burnu povijest, kroz tu burnu povijest stekli smo prirodnu otpornost i zapravo u obrambenom ratu sa jasnim ciljevima i jasnom motivacijom ne može se imati PTSP. Jer što je zapravo PTSP? Doli sami strah. Znači, kad tako nešto izgovori liječnik, onda zapravo velika većina to prihvaća, zaboravljajući da je PTSP dijagnoza koja je zapravo od 89. ušla u dijagnoze kao i bilo koja dijagnoza, kao da govorimo o dijabetisu ili bilo čemu drugom. Kad definiramo tko je zapravo bio hrvatski branitelj, znači kako je država definirala da je branitelj, onda se moramo vratiti u zakon iz 1994. koji je prvi zakon koji definira status hrvatskog branitelja. Znači to je zakon koji je donešen još za vrijeme rata. On ga definira kao pripadnika oružanih snaga, pripadnika MUP-a te dragovoljca i govori o tome, određujući vremenski okvir kao početak 30. svibnja 1990. Sljedeći zakon koji je donešen već 2 godine iza toga govori o hrvatskom branitelju kao dragovoljcu, znači pripadniku sad već oružanih snaga, Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova, koji organizirano sudjelovaju u obrani neovisnosti, teritorijalne cjelovitosti i suvereniteta RH u bilo kojem razdoblju, ali između 30. svibnja 90. i 30. lipnja 96. Definirati rat je užasno bitno. Definicija od kada do kada je bio rat govori nam koji zločini su ratni zločini, koja prava na bazi tužbe ćete moći ostvariti jer ste definirali točan početak i točan kraj rata. Koja prava ćete moći ostvariti na bazi unovčavanja police osiguranja, jer vam police osiguranja ne prihvaćaju rat, ali prihvaćaju neke druge stvari ukoliko su iznad tih datuma. Država Republika Hrvatska nije definirala u zakonu ili u aktu pravne snage kad je počeo, a kad je završio rat. Pravni stručnjaci govore da je dovoljno da je u bilo kojem zakonu definiran datum od kada do kada. Povjesničari se s ovim datumima ne slažu kao početak i kao kraj rata, polazeći od toga kada su bili oružani sukobi ili kada su bili zapravo sukobi većih razmjera koji se mogu podvesti pod početak rata. Statut ICT-a, znači vezano za kategoriju ratnog zločina sa snagom interesa međunarodne zajednice, definiran 1.1.1991. Ova zbrka u pravnim propisima zapravo ne ide u korist braniteljima i donosi im veliki status pravne nesigurnosti. Zakon iz 2001. donio je novost u određenju pojma dragovoljac. U okviru identiteta branitelja, rekla sam, vrlo je bitno taj pojam dragovoljac. Znači onaj koji se odazvao bez mobilizacijskog poziva, koji se dobrovoljno odazvao zovu domovine, a tek onda
nije čekao doma da ga se pozove, da mu se dodijeli puška ili već kako je išlo kod mobiliziranih. Dragovoljac kroz zakon se definira kao branitelj, ali kao i pripadnik naoružanih dragovoljačkih odreda, narodne zaštite, HOS-a, pričuvnog sastava MUP-a, koji su dragovoljno od 1991. što znači tumačimo od 1.1.1991. do 15. siječnja 1992. sudjelovali u obrani suvereniteta Republike Hrvatske, odnosno da dragovoljno se odredili u određenom vremenu. Daljnji zakoni zapravo nam proširuju krug osoba u statusu branitelja. Ali nam uvode novinu koja je vrlo bitna. Govore najmanje 5 mjeseci do 24. prosinca 1991. organizirano sudjelovali u obrani neovisnosti, teritorijalne cjelovitosti, odnosno suvereniteta RH. Znači ponovno nije definirano to kao rat, već širo poimanje rata u širem smislu, ne samo znači u okviru oružanog sukoba. Dragovoljac definira se kao branitelj koji sudjeluje u obrani suvereniteta 100 dana do 5. kolovoza 1990. odnosno u bilo kojem razdoblju do 15. siječnja 1992. gdje i 30 dana ukoliko nije imao obavezu, nije imao vojnu obavezu, odnosno nije mogao biti u pričuvnom sastavu ili nije prethodno regulirao obavezu služenja vojnog roka. Ovdje, kroz sve ove zakone, znači od 1994. do 2004. je izbjegnuto poimanje jedne bitne dragovoljnosti, a to je potpis ugovora gardijskih brigada. Radni odnos i dragovoljni odnos sam po sebi. Znači, u okviru oružanih snaga mi imamo još jednu kategoriju koja je zapravo propuštena ovdje definirati ili je definirana na nejasan način. Zapravo bi je mogli kroz gardijske brigade tretirati kao osobe, znači koje su sudjelovale organizirano u određenom vremenskom okviru, a bez statusa dragovoljca. Što bi bilo potpuno pogrešno tumačenje, je, velim, radni odnos je dragovoljni odnos po sili ostalih zakona. Ono što je bitno za identitet je znači pitanje broja. Svi se samo pozivamo na to da li je 500.000 branitelja velik ili mali broj. I svi se pozivaju zapravo na govore predsjednika Republike dr. Franje Tuđmana koji u stanju izvještaj stanje države i nacije zapravo daje podatke koliko čega mi imamo tada na raspolaganju. Znači, ovi podaci koji su nam trenutno na displeju, to su zapravo iz izvješća predsjednika Republike Hrvatskom saboru i datiraju od 22. prosinca 1994. godine. On govori znači o datumima kada su ustrojene postrojbe i o datumima kada zapravo počinje se tretirati kao posebne postrojbe Hrvatske vojske i poseban pojam domobranstva. Znači, identiteti ratova se uvijek gledaju kroz sudionike, kroz cilj i kroz posljedice. Kad veteran i veteran razgovaraju međusobno, oni mogu razgovarati o svemu, osim o cilju rata u kojem su sudjelovali. To proizlazi iz toga što vojnik ne odlučuje sam hoće li sudjelovati u ratu. On poštuje zapovjed koju mu govori državna politika. Pojam dragovoljac i pojam branitelj će umrijeti s nama. I za nas, i za naše generacije toga naprosto neće biti. Već sada pojam dragovoljac vani se prevodi kao volonter, što potpuno izlazi iz strukture sadržaja toga pojma. Za spomenik ženama braniteljicama i ženama žrtvama u Domovinskom ratu i za muzej suvremene povijesti u kojem bi istaknuto mjesto i to ne samo kroz povijesne podatke, već i kroz oralne povijesti pripadamo Domovinskom ratu. Hvala vam na pažnji. Znači, za oni koji me ne znaju, ja sam Ljiljana Canjuga i voditeljica sam ovoga projekta koji se zove Ciklus tribina kultura sjećanja i pamćenja. Ciklus tribina zato što se radi o 3 slijedne tribine koje u partnerskim odnosima provode udruga UDVDR, RH PGZ, Hrvatski dom i organizacija Ispit.
uz financijsku potporu Grada Zagreba. Sve izjave na tribini i svi stavovi na tribini nisu službeni stavovi Grada Zagreba. Grad Zagreb daje samo financijsku potporu da bi mi mogli podržati ove slijedne tribine. Predviđeno je da imamo 3 tribine, a vjerojatno ćemo imati 3+1 jer nam se tema pokazala toliko zahtjevno da je potrebno organizirati i 4. tribinu. O njoj ćemo vas na vrijeme obavijestiti i ona će vjerojatno biti u Starogradskoj vijećnici. Na prvoj tribini smo se bavili što se događa sa time kad statistika pokrije osobu, kad rod pokrije spol, odnosno kad veliki brojevi pokriju male grupe i male narode. Upravo se to događa u ovoj godini gdje govorimo o kulturi sjećanja i pamćenja Europe, pa se uzima Prvi svjetski rat, pa Drugi svjetski rat, zaboravljajući da se zapravo radi o povijesti sukobljenih strana koje imaju različite sjećanje na iste događaje. To se zove zapravo ti hot spotovi, odnosno vruće točke prijepora ili teška povijest i način na koji se prezentiraju. Berlin je postao grad muzej, grad sjećanja gdje na svakom mjestu imate podsjetnike što je nekad bilo. Pretpostavljam da prosječnom Njemcu nije baš ugodno kad prolazi na taj način niti odgovarati na pitanje a gdje je bio tvoj djed u onom oral history gdje mi svi govorimo naše osobne doživljaje i osobna sjećanja da bi ih uklopili kao mali ljudi u velika vremena. Mi u ovom sadašnjem vremenu živimo zaista u burnom vremenu. Prošli smo za vrijeme naših 50, 60, 70 godina tolike promjene koje su i društvene, i kulturološke, i državne, i ušli smo iz jedne asocijacije da bi ušli u drugu. I to se inače zove prostor tranzicije. I ono staro još uvijek postoji, a ono novo još nije saživjelo. Temeljni problem je tu što nismo definirali što je to novo. Što smo počeli kritički preuzimati, odnosno nekritično preuzimati pojmove koji nam drugi određuju. Vani kad se kaže sloboda ili kad se kaže temeljno pravo je dostojanstvo, oni točno znaju što stoji iza toga. Međutim, mi ne znamo. Mi govorimo o dignitetu. Da li je to uvijek tako? Nitko od nas ne pita, mi samo preuzmemo i napišemo, aha, dignitet jednako to. A što je to kao temeljna vrijednost Europske unije, o tome ne raspravljamo. Ono što smo mi htjeli kao udruge je zapravo inicirati i potaknuti vas na razmišljanje, ne dati vam odgovore, već razmišljati o tome gdje smo mi sada i što mi zapravo želimo i na neki način probuditi u vama želju za akcijom, za promjenom, da nešto napravite. Teško je očekivati da će vojnik nešto napraviti. Vojnik kad nešto napravi, to je sukladno zapovjedima ili je gadno prekršio zapovjed. Ono što je bit demokracije nije urgencija vojnika. Demokracija je ponekad šlampava, ponekad tetura, ponekad ima svoje začkoljice, prepreke ispred sebe. Ali je demokracija vladavina naroda. Narod je taj koji treba vojniku reći što će napraviti putem svojih predstavnika. Ovo je izborna godina. Biraju se predstavnici za Europsku uniju. Većina ih govori, znate, 70% sve odlučuje u Europskoj uniji. Pa je došlo do ispravke, pa kažu, znate, 50% se odlučuje u Europskoj uniji. Znači, vrlo malo se odlučuje kod nas. Međutim, mi smo navikli na to. Ljudi moji, pa mi smo već prošli te koji su odlučivali za nas, ohoho, a uspjeli smo sačuvati svijest o sebi, što je bitan dio identiteta. Svijest o sebi, da postojimo, da smo različiti, da ćemo opstati na ovim prostorima, a oni će se mijenjati, dolaziti i odlaziti, kao što postoje fuzije, postoje i fizije, jednako kako dolazi do spajanja, dolazi do razdvajanja, a narod je dalje tu, zemlja je dalje tu. I to je bit svega. Često smo dobili pitanje zašto smo izabrali baš dignitu, odnosno drvorez iz 16. stoljeća. Zato što je on kao prvo žena. U ovom projektu ima puno žena koje rade na realizaciji ovoga projekta i sve su braniteljice. Žena u 16. stoljeću bila tretirana kao vlasništvo. I zapravo vrijednosno
u dignitetu i pojmu časti koji je tada bio namijenjen muškarcu, bila je zaštita onoga što je njegov. On čuva svoje. Da li je to utkano u domoljublje, u patriotizam, u pojam dostojanstva, ugleda, vrijednosti? O tome trebamo raspravljati. Trebamo raspravljati mi kao udruge branitelja, ali i cijelo naše društvo. Što je to zapravo i koje to vrijednosti mi želimo prenijeti na druge generacije? Mi kao nekadašnji vojnici, branitelji, veterani, imamo potrebu vizualizacije cilja. Kada smo promišljali o svim tim problemima, zaključili smo da ono što nama treba je spomenik koji treba biti u gradu Zagrebu, koji treba služiti i za protokole, ali i za sve nas, da se časno i dostojanstvom poklonimo svima onima koji su dali svoje živote za domovinu. Ne samo braniteljima, već svima od stoljeća sedmog. I prestanimo koristiti groblja za političke govore. Prestanimo se služiti žrtvima sa kategorijom ti si imao više ili ti si imao manje. Nije bit dobre gardijske brigade koliko je imala poginulih, već šta je ostvarila, koje ciljeve je odradila, a ne koliko je imala poginulih. Pa to je pogreška zapovjednika ako je imala previše poginulih. Vezano za Gotovinu. Topnički dnevnici da ili ne, to je čak i relevantno. Njega je spasila vojska kao znanost, profesija. I to da će rat uvijek biti. I da se usudimo na bazi svih tih ulaznih podataka, to je bio lom u vojnoj industriji, u vojnoj profesiji, u budućim ratovima, jer na kraju krajeva što su to ženevske haške konvencije? To je zapravo skup pravnih pravila koji su iznivelirana tako da odgovaraju svima. Samo tako su prihvatljiva. Evo, ja vas više neću gnjaviti, naše vrijeme je isteklo. Ja vam se zahvaljujem što ste došli i vidimo se u listopadu. Cijenjeni gosti, cijenjeni uzvanici, molim vas za minutu šutnje u spomen na sve poginuli i nestale u Domovinskom ratu. Počivali u miru, neka im je laka Hrvatska zemlja za koju su živote dali. Poštovani predsjedniče Skupštine Grada Zagreba, cijenjeni gosti i uzvanici, pozdravljam vas u ime organizatora ove tribine, 3 udruge, Hrvatski dom, udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, podružnice Grad Zagreb i organizacije Informacija, savjet, pomoć, izobrazba i tehnička pomoć. Posebno pozdravljam uzvanike, predstavnike Skupštine Grada Zagreba, predsjednika Skupštine, potpredsjednicu gospođu Sudar, našu pročelnicu Ureda za branitelje, gospođu Helfri sa suradnicima, gospođu Dragicu Nikolić, koju ćemo poslije zamoliti da nam se također obrati sa par riječi, te sve vas cijenjene goste i uzvanike koji ste se odazvali našem javnom pozivu i osobnom pozivu da budete gosti na našoj tribini. Cilj tribine iz ciklusa tribina Kultura sjećanja i pamćenja Grad Zagreb bio je osvijestiti činjenicu da povijest nije dnevna politička činjenica, naglasiti značaj kulture sjećanja i pamćenja te odgovoriti na pitanje što znači dignitet u odnosu na dostojanstvo, čast, ugled, vrijednost i identitet. Što je nasljeđe prošlosti, a što je baština? I koji je značaj spomenika kao intervencija u prostoru te podsjetnika pamćenja? U fokusu je stalno bio prikaz vrijednosti identiteta u percepciji drugih u suvremenosti, u našoj percepciji, ali u odnosu na zapravo nasljeđe naše bogate povijesti. Prikaz tema bio je multidisciplinaran, te smo jako pazili na izbor predavača koji su prezentirali tu temu. Tražili smo, zapravo imamo autentične govornike koji svojim znanjem, zvanjem ili sposobnostima prezentacije mogu prenijeti temu tako da ona primjerena ne samo braniteljima,
već svim građanima grada Zagreba, u ovom slučaju i našim uzvanicima 8. A i 6. C osnovne škole Savski Gaj koji su ovdje došli da zapravo održe sat povijesti i sat građanskog odgoja. Naravno da sam ja pripremila jedan govor, dapače i sanjala sam ga noćas kao dio svoje noćne more, kako ću se obratiti vama, da li ću imati praznu dvoranu, na koji način ću zapravo približiti temu vama, upravo zbog toga što ste toliko sa generacijskim razlikama. Međutim, ako čovjek zna o čemu govori, onda neće imati nikakvog problema u prezentaciji. A ja se nadam da ću zapravo pogoditi ovaj dio koji se odnosi na spajanje više generacija u okviru jedne teme. Znači, dan neovisnosti je dan u kojem se najviše vidi zapravo slojevitost i stupnjevanost približavanja onome što je više tisućljetna želja hrvatskog naroda i građana koji su zapravo živjeli na ovome području koje nazivamo Republika Hrvatska, a to je suverenost, samostalnost i neovisnost. Upravo razdvajanje ta dva datuma, suverenosti i samostalnosti od neovisnosti, vidi se koliko nismo lako došli do našeg tisućljetnog sna. Posljednjih 100 godina Hrvatska je bila tako sudionik 3 rata. Ovu godinu smo obilježavali 100-godišnjicu od Prvog svjetskog rata i ono što mene osobno plaši to su numerički nazivi ratova, prvi, drugi. To je zapravo znak da tu nije kraj. I zbog toga mi je drago što je rat u kojem smo mi bili sudionici kao branitelji nazvan Domovinski rat, kako bi se istaknula identitet i karakter rata, a to je da je on bio nametnut, da je on bio obrambeni i oslobodilački. U tih posljednjih, znači 100 godina, trenutno smo obilježavali početak Prvog svjetskog rata. Gotovo je sigurno da ćemo doživjeti, da ćemo obilježiti početak Drugog svjetskog rata, ali gotovo da mogu garantirati, naša generacija neće doživjeti obilježavanje 100. godine od početka Domovinskog rata. I zato je možda vrijeme da skrenemo pažnju na to što mi osjećamo kao najbitnije i što zapravo zagovaramo kroz ove cikluse tribina. Zagovaramo sustavno prikupljanje povijesti sudionika Domovinskog rata, da nam se za 100 godina ne bi dogodilo da nemamo podataka. A ono što nije zabilježeno, moguće je da će biti podložno revizionizmu, drugim interpretacijama ili zapravo iskrivljavanju činjenica. To smo mi živi. Pitajte nas kako je bilo, što se dogodilo. Mi smo živući svjedoci toga vremena. Tražimo i zagovaramo podizanje jedinstvenog spomenika Domovinskog ratu, spomenika koji bi označio novi početak. Početak koji pokazuje da je počeo život Republike Hrvatske i da su za tu Republiku Hrvatsku mnogi dali svoje živote, zdravlje i mladost. I treća stvar koju zagovaramo je otvaranje muzeja povijesti, vojne povijesti i zaštita vojne baštine cjelokupnom svijetu i građanima Republike Hrvatske. Mislim da je krajnje vrijeme, s obzirom da iduće godine slavimo 20. obljetnicu od oslobodilačke akcije, odnosno operacije Oluja, a mi još uvijek nemamo gdje djecu odvesti da pokaže ono što je sastavni dio našeg identiteta kao branitelja, ono koje je sastavni dio naše povijesti. Ono što je najposjećenije u svim zemljama svijeta, ali kod nas nema. Nema na internetu, nemamo mogućnosti zapravo vas, djeco, odvesti tamo i reći: gle, mama i tata bili su ovdje, gle, ovo je ono što je meni napravilo zlo, što me ranilo, ili ovime sam se ja vozio. Mi očekujemo i zapravo tražimo od grada Zagreba da pokrene pitanje prostora, da pokrene pitanje, prihvatili bi i izgradnju novog prostora koji bi bio primjer očuvanju vojne baštine. Prostora koji bi mogao u podzemlju imati zapravo depoje koje bi koristili i ostali muzeji i time bi na taj način možda riješili i njihovu rak ranu, a to je pitanje kako očuvati baštinu na primjeren način je sačuvati za buduća pokoljenja. Moj govor mora biti kratak jer iznad mene govori
predsjednik Skupštine Grada Zagreba. Ali dopustite da vam odgovorim zapravo na pitanje na koje mi je bilo najteže odgovoriti svih ovih godina. Zašto? To je pitanje motivacije. Zašto smo mi otišli u rat i šta smo mi zapravo tamo tražili i šta smo mi tamo zapravo čuvali? Ja neću to reći svojim riječima da ne bi zapravo pogriješila ili možda nekoga uvrijedila u smislu vrednovanja doprinosa, već ću se poslužiti zapravo tekstom naše najveće hrvatske književnice Ivane Brlić-Mažuranić, koja glasi ovako: zašao neki momak u šumu Striborovu, a nije znao da je šuma začarana i da se u njoj svakojaka čuda zbivaju. Zbivala se u njoj čuda dobra, ali i naopaka, svakome po zasluzi. Morala je pak ta šuma ostati začarana dokle god u nju ne stupi onaj kojemu je milija njegova nevolja nego sva sreća ovog svijeta. Reče Stribor baki: ne boj se, starice, ostavi snahu neka živi u zlobi, dok je zloba ne odvede opet onamo otkud si prerano oslobodila. A tebi ću lako pomoći. Gledaj tamo ono selo, s rebrom ograđeno, uniđe kroz ogradicu, pljesni rukama, pomladit ćeš se odmah. Ostaćeš u selu svome da mladuješ i da se raduješ kao prije 50 godina. Razveseli se bak kao nikada. Polet je do ogradice, uhvati se rukom za srebrna vratašca, ali se u to još nečega sjetila pa upita Stribora: a šta će biti od mog sina? Ne budali bako, govori Stribor, otkud bi ti za svoga sina znala? On će ostati u svom vremenu, a ti ćeš se vratiti u mladost svoju. Ni znati nećeš za kakvoga sina. Kad je baka ovo čula, zamisli se teško, a onda se polako vrati do gredice, dođe natrag pred Stribora, nakloni se duboko i reče: hvala ti, dobri gospodaru, na svemu dobru što mi ga daješ, ali ja volim ostati u svojoj nesreći, a znati da imam sina, nego li da mi dadeš sve blago i sve dobro ovog svijeta, a da moram zaboraviti sina. Ovo je upravo dio što mi želimo skrenuti pažnju. Povjesničari uvijek govore da je povijest zapravo linearna. Uzrok, povod, posljedica. Mi skrećemo pažnju na veliku cijenu koju smo platili za suverenu samostalnost i neovisnost. I upravo u ovom trenutku koristim priliku da se zahvalim zajednici Udruga Grada Zagreba koja je odvojila 8 knjiga za naše predavače koji se zovu Dani poslije, koji kroz fotografije i tekst posjećaju na posljedicu, odnosno na cijenu koju je plaćen naš najveći dar, suverenost, samostalnost i neovisnost Republike Hrvatske. Hvala vam. A sad pozivam gospodina Kosora, predsjednika Skupštine Grada Zagreba, da nam se obrati sa par prigodnih riječi. Hvala gospodinu Kosoru, predsjedniku Skupštine Grada Zagreba, hvala na lijepim željama, hvala na počasnom pokroviteljstvu, hvala na domaćinstvu ovog prekrasnog prostora. A sada bih pozvala gospođu Dragicu Nikolić, nezavisnu zastupnicu Skupštine Grada, članicu Odbora za branitelje Skupštine Grada, da nam se obrati sa par riječi. Hvala gospođu Nikolić. Ovime je zapravo taj uvodni, svečani dio tribine završen. Hvala vam što ste bili naši gosti, hvala 8. razrednici Dubravki Smetiško, hvala 6. C razrednici Karolini Mustać, hvala ravnatelju osnovne škole Savski Gaj, hvala vama djecu na tolikom strpljenju, tolikoj pažnji koju ste posvetili našim govornicima i zaista ponašanju iskazanom upravo onako kako mi stariji očekujemo od generacija koji tek dolaze. Hvala vam. Ovime prelazimo na radni dio tribine. Ja pozivam moderatoricu gospođu Snježanu Ivčić i zapravo predavačima da zauzmu svoja mjesta i da započnemo znači sa radom. Hvala vam. Možete mene jednim pljeskom pozdraviti. Hvala vam. Ja
Ja ću biti zaista izuzetno kratka, jer već ste i umorni, ipak 4 sata tribine je mnogo. Ta tribina je zapravo nastavak ukupno 8 sati aktivnog predavanja koje smo mi kao organizatori pružili onima koji su dolazili na našu tribinu. 14 predavača je predavalo na njima. Leitmotiv je zapravo bio dignitet, dostojanstvo, vrijednost koju želimo prenijeti mladim generacijama i po čemu želimo da nas te mlade generacije prepoznaju. Da li smo uspjeli u tome ili ne, to je teško reći. Ovo nije inicijativa ad hoc, već je zaista bio pristup ovim temama istraživački. Tu moram pohvaliti gospođu Snježanu Ivčić i Izabelu koji su se zaista dali truda. Obradili su fonetske zapise braniteljica. Ušli smo u problematiku muzeja, ušli smo u problematiku spomenika. Praktički smo omogućili da vam ovo sada ispričamo kao jednu lepršavu priču za koju se nadamo da je ostavila barem dijelić sjemena kojima vas potičemo da zapravo nastavite dalje raditi. Cijelokupno događanje je bilo zahvaljujući financijskoj potpori Ureda za branitelje u visini od 8.500 kuna. Naravno, ovo je koštalo sve puno više, dio sredstava je zapravo iz organizacije Ispit, a dio je kroz volonterski rad, zalaganje i donacije koje su nam dale i pružile druge udruge. Tu moramo istaknuti zajednicu udruga HVIDRA koja nam je pomogla u distribuciji plakata, dala nam knjige koje smo imali mogućnosti dati predavačima, 100 svjedočanstva udruge Katarina Zrinski koja nam je isto tako ustupila knjige iz svoga fundusa, volonterima koji su nam pomogli da realizacija ovoga projekta bude uspješna i da vama izgleda kao lijepo ispričana priča u kojima je najbitnije zapravo zapamtiti. Da bi nešto bilo baština, nije dovoljno da seže u prošlost. Mora biti prepoznato u sadašnjosti i mora biti shvaćeno kao vrijednost. Da bi drugi shvatili vrijednost, moramo je prvo mi shvatiti, mi razumjeti i onda tek prezentirati drugima. Drugi će se povoditi s onim što mi kažemo, to je tako, na kraju krajeva kultura komunikacije, kultura ophođenja će im nalagati da uzmu ono što im mi nudimo. Ako im mi ne nudimo ništa, onda će nam oni nametnuti svoje vrijednosti. Koliko dugo će to trajati? Ne znam. Znači, tolike godine iza rata, praktički 15 godina, mi još uvijek sređujemo kvantitativne podatke. Mi još nismo došli do vrijednosnog određenja. I tu postoji velika opasnost da nam to odredi neko drugi. Hvala vam na pažnji, hvala vam što ste bili naši gosti, nadam se da ćemo se vidjeti i na nekim drugim tribinama koje ćemo organizirati.